Obično u našoj emisiji razgovaramo o hrvatskoj dijaspori, o Hrvatima dakle koji su rođeni u Rumunjskoj i djeluju i žive na ovim prostorima. Danas, međutim, osupat ćemo te navike i prikazat ćemo vam Hrvati koji dolaze iz Hrvatske ovdje u Rumunjsku. Neće biti riječi o Hrvatima koji dolaze u našu državu u turističke svrhe, niti o visokim hrvatskim dužnosnicima koji često puta znaju posjetiti našu hrvatsku manjinu za vrijeme njihovih službenih putovanja ovdje, nego o sportašima iz Hrvatske koji aktiviraju u rumunjskom nogometnom klubu ACS Poli Timișoara. Upoznat ćemo se danas sa Leopoldom Novakom, Josipom Fučekom i Josipom Šoljićem, trojicom hrvatskih nogometaša koji su nedavno potpisali za Temišvarski prvoligaški klub. Vi ste dva Josipa došli ovdje u Rumunjsku. Dva Josipa, znamo se već, pa neću reći 20 godina, ali 15 godina se znamo. 15 već, godina. Da, zajedno smo igrali, Josip je stariji dvije godine od mene, ali igrali smo u istom klubu kao djeca. I onda od tad se znamo i kasnije smo isto igrali zajedno, tako da... A gdje ste u Lučkom igrali zajedno? Igrali smo u Lučkom zajedno, ja. Da, u Zagrebu smo igrali kod djeca, ja sam dvije godine mlađi od njega, ali... I tamo ste se praktikovali, kao ste se upoznali, da, ja? Tamo smo se upoznali i poslije eto zajedno igrali, hvala Bogu završili ovdje zajedno, tako da... Kako ste se adaptirali tu, evo, konkretno za tebe, kako je bilo ono doći u Temišvar? Pa ja moram reći da sam jako ugodno iznenađen. Jako sam zadovoljan, grad je odličan, ekipa je odlična, rezultati nas isto sad prate, tako da moram reći da za sad je sve odlično. Kako te primila ekipa? Stvarno super, ne mogu se požaliti ni jedne sekunde. Ja se nadam da su oni zadovoljni sa mnom, ali ja sam sa njima svima jako zadovoljan. Grad, recimo ovako o gradu, kako si, jesi ikad bio prije u Rumunjskoj ili pa, ovo ti je sam, bio prije? Bio sam u Rumunjskoj prošle godine jer sam trebao potpisati u Gazmetan. U Gazmetan? U kolovozu sam bio, tamo sam bio na liječničkom pregledu, već sam trebao potpisati ugovor, ali se nešto zakompliciralo, tako da je to propalo i vratio sam se u Hrvatsku. Možda je to i bolje, zato što sam ne bi došao onda ovdje. A ovako je ispalo odlično i nadam se samo da će biti još bolje. Ti si iz Gradačica. Da. A kada ste doselili u Zagreb? Ja sam rođen u Gradačicu, 87. I sa obitelji smo... Moj otac je išao u školu u Zagrebu. 1990. smo komplet, cijela obitelj se preselila u Zagreb. I od 90. Praktično za vrijeme rata je to pa bilo? Prije, malo prije rata, još nije bilo toliko napeto, ali eto, izbjegli smo to, izbjegli recimo to ono tako, tragediju, da, tako da 90. smo došli i od tad smo u Zagrebu. Uh-huh. A, recimo, svih ovih klubova gdje si ti nastupao, gdje si ti igrao, koji te najviše ostao ovako na srcu? Pa, NK Zagreb je moj prvi klub, klub u kojem sam ja proveo, naravno, tamo sam proveo 12 godina, od svoje 8. do 20. godine. Svugdje mi je bilo lijepo, stvarno ne mogu se nigdje na nijedan klub požaliti. Ja se nadam da će evo i ovdje u Temišvaru da će mi biti odlično. Krenulo je super, nadam se da će tako i nastaviti se. Evo, ja sam baš tu sa snimamo prijašnja utakmica, bio si zamolio da zabiješ još jedan gol. Malo je falilo. Ali kak je to ono kada promašiš, kak je to, jer mislimo gledano iz naše perspektive gledalaca. Uvijek mi pamtimo onaj promašaj više nego jedan super gol. Kako je gledano s tvoje strane, recimo, šta ti to ono više ostaje? Ali se više raduješ kad neki gol zabiješ pa ili naravno, onaj neki naravno. Promašaj? Ne, šta pa ja znam kako ti to? Ja ne mogu reći da sam puno golova zabio u karijeri, tako da svaki gol koji zabijem mi je veliko veselje. Sad je isto malo je falilo. Malo skroz je falilo. Malo, da, je falilo, ali eto, nadam se da će u sljedećoj utakmici da neće falit, nego da će ući unutra, tako da ću se moći opet veseliti sa golom.
Vi ste igrali zajedno sa Josipom u Zagrebu, jel da, i u Lučku ste igrali zajedno? Tako je. Vi ste znači stari znanci, stari prijatelji? Po principu znamo se cijeli život, tako reći. Ja sam malo stariji od njega, ali eto, prošli smo tu školu nogometa u Zagrebu. Treniramo skupa individualno sa istim trenerom već 9 godina. Sa Marinom Bašićem, evo, kojim ga putem i pozdravljam. Tako da definitivno drago mi je da smo skupa ovdje, puno nam je lakše, tako da zanimljivo je. Je li vam pomogao tu dosta Leo ili kako mislimo? Pa je na Leo, početku? Je, sigurno je lakše kad je neko tvoj ovdje, ne? Znači, lakše ti je malo i jezik učit, pratiš malo druge i tako, ne, već sam počeo pomalo tako i upijat, ali Leo je sigurno ovoga puno pomogao i lakše nam je svoj trojici sada. Ali imamo tu i, eto, družimo se dosta i sa Popovićem i sa Pedrom i jako, jako dobro mogu reći. Znači, ekipa vas je primila ovako od prve kako treba, jel da? Je, a kad si normalan, mislim da nema nekog problema sa nekakvim adaptacijama, u principu. To je nogomet, to razumiješ se uvijek sa svojim igračima. Tako da, eto, za sad sa adaptacijom nismo imali problema i dobro je. To je sad tvoja nogometna karijera, igrao si u Hrvatskoj, pa igrao si i u Sloveniji, jel da? Da. Igrao si u Austriji? Igrao si u Austriji. Znači, bio si ono dosta toga. Pa dosta sam toga prošao. Kak je ovaj... Liga, rumunska liga u odnosu na recimo hrvatsku ligu gdje si igrao, evo to, mislim to ti je, pa, ako možeš, dosta je fizički zahtjevna po meni rumunska liga. Hrvatska je isto ovoga zahtjevna fizički, ali se više nekako teži igri, igrači su tehnički stvarno dotjerani, vidite i sami koliko igrača iz Hrvatske ide u Europu, u velike klubove. Je, u vrhovne klubove. Ovoga, tako da Hrvatska je sigurno jako talentirana ovoga zemlja po pitanju tih nogometaša, sportaša općenito, ali što se nogometne igre tiče, tu stvarno težimo nekakvom stilu igre, možda ajmo reći španjolske i tako, gdje se više teži toj pas igre. A tu, evo, u Rumunjskoj, koliko sam vidio, jako, jako puno se polaže u tu fiziku. U fiziku? U tu spremu, u trku. Jako puno trčimo, jako puno radimo, moramo igrati timski. Znači, ekipa. Timski je više preustrojeno ovo tamo. Bez toga teško prolazi, pogotovo sad trenutno u ovoj našoj situaciji. Ali evo, nama to prolazi. Leo, ti si ovdje, ajde recimo, najstariji od Hrvata u ovom klubu. Kako je bilo kad si ti došao ovdje? Kako te ekipa prihvatila ovako? Šta si mislio ovaj? Jesi... Pa, kako sam bio i prije 2 godine sam bio u Brašovu. Onda sam već i navikao i na Rumunje i narodne sve. I poznao sam dva igrača kad sam dolazio. Evo je tu u polju, da? Da, Strauca i Šeronija. A već si ono... U Brašovu su bili sa mnom. I jezik si dobro znao? Pa ono, nisam baš toliko znao, znao sam nešto se sporazumio. A ono, ekipa je stvarno, svi, to je jedan igrač, stvarno smo prihvatili vrhunski. Stvarno ono, ko jedna obitelj. Nema ono, niti jedan igrač ono da se baš ističe, da je problematičan i tako, stvarno svi okej. Kako ti jesi dobro prilagodio u Rumunjskoj? Jesam. Stvarno mi se sviđa i grad i hrana je odlična. Mentalitet kao i kod nas. Da, sve je skoro slično. Gdje ti se više sviđa u Brašovu ili tu tebe švare? Ovdje? A koja je razlika, recimo? Veći grad ili šta? Pa nekako drugši je mentalitet, da. Mentalitet je skroz kao da sam, ne znam, ili u Srbiji ili u Hrvatskoj, sve da. Kao da sam kod kuće. A oni u Brašovu kako malo? Je, nije loš grad, nisu loši ljudi, ali malo je hladan grad. Hladan malo, grad, malo jel da? Malo prehladno, da. Ovdje stvarno je grad prekrasan. Ostavili smo na igralištu razgovor o nogometu i karijerama i krenuli smo skupa prema centru grada, gdje smo pitali naše momke ponešto o njihovim svakdašnjem životu.
Josipe, ti si jedini koji si oženjen ovdje. Kako pomiruješ ovaj obiteljski život, jel? Sa nogometnom karijerom. Ti si čas u Rumunjskoj, čas u Austriji, čas u Islandu. Kako je to, kako to radi s obitelji? Obitelj te slijedi tamo gdje ti ideš ili kako to radiš? Pa mogu reći da što se obitelji tiče da je to dosta teško. Nije lako uskladiti život na taj način, ali pokušavamo nekako, smo se već tako navikli. Pogotovo sad kad je došlo malo dijete, onda meni je dosta teško s te strane, ali eto, navikao sam se već na taj život. Ne dolaze oni ovdje, nisu bili ni na Islandu, nisu išli ni na vrate, ono, tjedan dana, 10 dana i to je to. Žena radi, dijete ide sad u vrtić 2 godine, tako da onda ih ni ne želim povlačiti sa sobom. Tako da je to to. I reci mi, koliko često ideš ti u Hrvatsku? Pa evo, iskreno, svaki slobodan trenutak, ako su recimo 2 dana slobodno, onda pokušavamo otići. Sad smo i trojica, svi smo tu u Zagrebu. Mislim, ovo je tu iz Makarske. Iz Makarske, ali voli otići u Zagreb. Tako da nam je super, nije nam dosadno, to nam je nekakvih 5 sati vožnje. Aha, znači idete, putujete da, vozimo se sa autom. Jel? Mijenjamo se, ja i Joža. Aha. A idete preko Srbije, kako? Idemo preko Srbije, ali gospodin ne želi voziti. Da, on ne znam. On lagano spava dok mi vozimo. Znači, vi dva ste vozači. Nas dva smo vozači, šoferi. Gospodin, je li ono do zade uvijek? Je. Lagano si stavi fino torbe, spava. Aha. I briga njega. Ma super je, njega. I recite mi ovako, šta radite ovako, obično nakon treninga, evo, šta radite? Izađete van, idete, ručete, izađete van. Ručemo, sjednemo ovdje, popijemo kavu, da vrijeme što prije prođe, jer neću reći da nam je najgore, ali kad imamo slobodan dan, onda dosadno, malo bude dosadno. Aha. Ali ubijemo vrijeme, evo, sjednemo ovdje, popijemo kavu, ručemo, večeramo, tako da prolazi vrijeme. Prolazi vrijeme. Stvarno, već je 2 mjeseca je prošlo od kad smo došli, brzo će doći ljeto, tako da dobro. Njega ne smijem pitati, ali budete da vi niste oženjeni, mogu vas pitati kako vam se sviđaju tu djevojke? Ne, djevojke su jako lijepe, ali ja moram reći da ja se ženim sljedeće godine. Aha, znači zaručen, to je onda tabu, nara, tabu je pitanje ipak. Nije tabu pitanje, naravno, od gledanja niko nije umro. Tako da, ne, lijepe, znači, su djevojke. Znači godine sljedeće se ženiš? Sljedeće godine u 6. mjesecu, tako. Evo, super. Je svadba. Nadam se da ćemo ostati u ligi, da i to proslavim, eto, da ne bude problema u vezi ispadanja.